Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: kao što je Otac ljubio mene, tako sam i ja ljubio vas. Ostanite u mojoj ljubavi. Budete li čuvali moje zapovjedi, ostaćete u mojoj ljubavi. Kao što sam i ja čuvao zapovjedi Oca svoga, te ostajem u ljubavi njegovoj. Rekoh vam ovo, da moja radost bude u vama i da vaša radost bude potpuna. Ovo je moja zapovjed. Ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Veće ljubavi nitko nema od ove, da ko život svoj položi za svoje prijatelje. Vi ste prijatelji moji, ako činite što vam napovjedam. Više vas ne zovem slugama, jer sluga ne zna što radi njegov gospodar. Vas sam nazvao prijateljima, jer vam priopćih sve što sam čuo od Oca svoga. Ne izabraste vi mene, nego ja izabrah vas i postavih vas da idete i rod donosite. I rod vaš da ostane, te vam Otac dadne što ga god zaištete u moje ime. Ovo vam zapovjedam, da ljubite jedni druge. Riječ Gospodnja. Evanđelskom riječi uništili se naši grijesi. O ljubavi nad ljubavima, ljubljeni moj Spasitelju, tebi posvećujem ovu propovijed. Živjela jednom jedna starica koja je običavala moliti na obali rijeke. Jednog jutra, završavajući svoju molitvu, ugledala je škorpiona koji se bespomoćno plutajući pokušavao otrgnuti snažnoj riječnoj struji. Kako se škorpion približavao, zapleo se u korijenje što se razgranalo duboko u rijeku. Škorpion se mahnito koprcao ne bi li se oslobodio, ali samo se još više zaplitao. Ne razmišljajući, ona je rukom posegnula prema utapajućem škorpionu, koji ju je, čim ga je dotakla, ubo. Starica je povukla svoju ruku, te potom, ohrabrivši srce, ponovno pokušala spasiti to stvorenje. Međutim, sa svakim njezinim pokušajem, škorpion bi je svojim repom ubo tako snažno, da su njezine ruke postale krvave, a njezino lice iskrivljeno od boli. Prolaznik koji je vidio staričinu borbu sa škorpionom uzviknuo je: što je s tobom, budalo stara? Želiš li umrijeti kako bi spasila to odvratno stvorenje? Gledajući starca u oči, ona je odgovorila: zato što je u prirodi škorpiona da ubada, ja moram zatomiti vlastitu prirodu da ga spasim. Gdje mi to živimo? Ti i ja. U kojem i kakvom svijetu? I što se to zapravo događa? Pitanje je koje si postavljam već duže vrijeme. Analizirajući, ali zaista iskreno, oslobođen želje i predrasuda, a potaknut novim životnim iskustvima i saznanjima, dolazim do sljedećeg zaključka. Živimo u drugom svijetu. U trećem svijetu svakako ne, ali ne još niti u prvom zapadnjačkom svijetu.
Dakle, živimo u drugom svijetu, u kome je donedavno, na ne tako ogromnom području, bilo 6 naroda rimokatoličke povijesti, vjere i kulture. Slovenci, Hrvati, Mađari, Česi, Slovaci i Poljaci. Danas, od šengejske granice do Pekinga, samo jedan narod rimokatoličke povijesti, vjere i kulture. Hrvati. Recite mi drugačije. Uvjerite me u suprotno. Za mog ne tako davnog posjeta Rimu i Vatikanu sjedim u hotelskoj sobi i gledam one bučne talijanske kontakt emisije s prijateljima, gdje se svi tako nadmudruju, a jedna liberalna, pastoralna duša kaže kako se mi, kršćani, nije htio reći katolici, čije su obitelji u krizi ili raspadnute, trebamo ugledati ili uzeti za primjer čvrstoću poligamnih obitelji. Da se smrzneš. Toliki prebolni skandali, grijesi propusta, otpadništva od evanđelske poruke, licemjerstvo, kukavičluk i strah, kontrola, moć i vlast, prokleti novac, lobiji i grijesi protiv duha Božjega stoje kao okovi za vratom samo onih koji su se dali okovati. Moj zaključak je, ako smo tako lako ili kukavički, blago rečeno, gotovo cijelu 2000-ljetnu povijest i tradiciju izložili relativno, onda što se čudimo današnjoj postmodernističkoj filozofiji, koja kaže da nema apsolutnog dobra ili zla i da su sve naše etičke odluke relativne. Ovdje je postavljena gadna logička zamka, koja nevjerojatno zbunjuje ljude i čini puno štete. Ako nema apsolutne istine, onda ni postmodernizam nije istinit. Ako u istinu nema apsolutnog dobra ili zla, onda nema smisla raspravljati ni o etici kao znanstvenoj disciplini. Onda ti je relativno hoće li radnik dobiti plaću ili ne. Relativno je hoćemo li ubiti ili ne, abortirati ili ne, leći s ovim ili onim ili ne, lagati i manipulirati ili ne, hoćemo li uništavati i razvoditi obitelji ili ne, hoćemo li uništiti prirodu do kraja ili ne, hoćemo li se svi poubijati ili ne. Drugim riječima, sasvim je sve jedno. Čuda i ozdravljenja danas nemaju više moć uvjere i ona su relativna. Danas ni jedan autoritet više nikome ništa ne znači. Danas učenik može bacati stolicu na profesora. Danas se može pljunuti koronom na ženu koja radi i zarađuje za svoj koru kruha. Uistinu vrijedi ono Abrahamovo: ako ne slušaju Mojsija i proroke, sve da i netko od mrtvih ustane, neće vjerovati. Apropo kardinalovih grijeha struktura, ovo su temelji tih struktura. Ovo je početak nečega. Neki su ovoga svjesni, neki manje, neki uopće, a neki ovome služe. Ulazeći u obzir, ući duboko u sve obzire i uzeći u obzir da smo svi pozvani raditi na sebi,
ili ne. Polako se profiliraju samo dvije opcije. Oni svjesni i oni koji služe. A u konačnici ne može se služiti dvojici gospodara. Zapravo mi smo već toliko duboko u ovome da već jedva vidimo gadnu zavjeru oko nas. Papa Benedikt XVI. Dana 10. ožujka 2009. godine u Vatikanu. Stanje crkve u prvom desetljeću 21. stoljeća shvaća ovako. U našem vremenu, u kojem je u mnogim dijelovima svijeta vjera u opasnosti, da se ugasi poput plamena dogorjele svijeće, prioritetima uprisutnjivanje Boga u tome svijetu i otvarati ljudima pristup Bogu. Stvarni problem sadašnjeg povijesnog trenutka je taj da Bog nestaje iz čovjekova obzorja i da ga gašenjem Božjega svjetla nastupa dezorijentiranost u čovječanstvu, čije ćemo razorne posljedice sve više osjećati. Za mnoge, kad se to dogodi, a već se događa, itekako će valjati smoći snage ne zatomiti vlastitu prirodu. Amen.